Evo, dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljamo. Dakle, sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bismo se osvrnuli na ovo nasilje i zapravo izmjenu samog rasporeda rasprava, gdje su vladajući uz asistenciju dijela oporbe stavili na raspravu izmjene Ustava kojim se želi u potpunosti onemogućiti referendum. Zašto to kažem? Zato što se ovih 30 i nešto godina hrvatske samostalnosti dogodio samo jedan referendum. I to u slučaju u kojem Sabor nije tražio ocjenu ustavnosti referendumskog pitanja. Ovim prijedlogom ustavnih izmjena će Ustavni sud i prije samog početka prikupljanja potpisa moći zaustaviti referendumsku inicijativu. Mi smo imali niz referendumskih inicijativa koje kao epilog nisu imale sami referendum. Sjetite se monetizacije, sjetite se referenduma o, znači 67 je previše, i ostalih referenduma koji nisu kulminirali samim referendumskim izjašnjavanjem, ali su bili pritisak na vladajuće i vladajući su morali odustati od svojih nauma. Sada to neće biti moguće i to je razlog zbog kojih vladajući idu u ove ustavne izmjene. Mi smo zapravo nedavno, možemo reći relativno nedavno, prikupili dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma. Ustavni sud je rekao da su ta pitanja neustavna i to uz nekakvu smiješnu argumentaciju da ljudi nisu znali što potpisuju. Ali ipak tih 400 tisuća potpisa je uvijek nad glavom vladajućih i oni su toga svjesni. Sada vladajući žele zapravo to onemogućiti, da građani uopće između izbora u tom periodu, dakle, kažu svoj stav o nekim važnim pitanjima. I ja bih samo ovdje s ovog mjesta zamolio vas, medije i javnost, da postavite pitanja onima koji su dali potpise za ove izmjene. Kažu neki da vladajući ovim žele liberalizirati referendum, jer eto kao smanjuje se broj potpisa koji se treba prikupiti. Što će potpisi kada sve ovlasti predajete ovom sramotnom sastavu Ustavnog suda i čemu služe potpisi, i zapravo neće moći ni doći do skupljanja potpisa ako će Ustavni sud u samom začetku ubiti svaku referendumsku inicijativu. Dakle, pitajte one koji su ovo potpisali i one koji će dignuti ruku za ovo, jesu li svjesni da ako ovo podrže, da više neće biti mogućnosti zapravo da se iti jedan referendum održi.